Biograd na moru, mali grad s velikim srcem, gdje svaki kamen čuva priču, a svaki zalazak sunca obećava novu avanturu. Bio je to prvi dan ljetnih praznika. Obitelj je stigla u Biograd, kao i svakog ljeta, kod djeda Ratka. Brže je, Andrija. Zadnji do rive je pokvareno jaje. Evo ih, moji junaci. Dođite, dođite. Lana, moja mala princeza. A Niko, opet s tim slušalicama. Bok, djede, imaš li barem Wi-Fi ove godine? Niko je imao 15 godina i samo jednu želju, da bude bilo gdje drugdje. Biograd mu se činio malenim i dosadnim, barem dok je imao signal na mobitelu. Ovaj grad je stariji nego što možete zamisliti, dječaci. Bio je prijestolnica hrvatskih kraljeva. Ali vi to ne učite u školi, jel da? Super. Nema signala. Nema interneta. Što ću sad raditi cijelo ljeto? Možda pogledati oko sebe. Niko, more je prekrasno, a djed kaže da u ovom gradu ima skrivenih tajni. Hej, pogledajte tamo. Nešto viri iz pjeska tamo kod stijena. To je neka stara boca i unutra je nešto. Izgleda kao smotuljak papira. Čekajte. Ovo je karta. Stara karta. Vidi, tu je križ, kula, kruna i oznaka X. Kao karta blaga. Karta je bila napisana na latinskom jeziku. Okej, ovo je ozbiljno. Dajte da provjerimo. Ako su ovo prave koordinate, onda ova karta pokazuje na nešto ovdje u Biogradu. Niko, pogledaj ovo. Bazilika hrvatskih kraljeva iz 11. stoljeća. Bila je ravno ovdje, u Biogradu. Kralj Petar Krešimir IV. Ju je dao sagraditi. Dečki, mislim da ova karta vodi do nečeg pravog. Nečeg što je skriveno već 1000 godina. Prisežemo. Ovo ostaje naša tajna. Zajedno ćemo pronaći blago Biograda. Dogovoreno? Dogovoreno. Ali ako je ovo neka šala... Nije šala, Niko. Osjećam to. Ovo je pravo. I tako su trojica dječaka krenula u avanturu, koja će im zauvijek promijeniti ljeto. Stare biogradske ulice vodile su ih prema tajnama koje su čekale stoljećima. Jeste li ikad primijetili koliko su ove ulice stare? Kao da hodamo kroz vremeplov. Svaki zalazak sunca je obećanje, dječaci. Obećanje da će sutra donijeti nove avanture. Ruševine stare bazilike stajale su mirno pod večernjim nebom. 1000 godina čuvale su tajnu hrvatskih kraljeva, strpljivo čekajući nekoga tko će je otkriti. Ovo je to. Pogledajte, raspored kamenja odgovara karti. Turis Vetusta mora biti ovaj stup. Čekajte. Ovdje na kamenu. Kruna i polumjesec. Isti simboli kao na karti. Mislim da se ovaj kamen može pomaknuti. Ali dječaci nisu bili sami. Iz sjene netko ih je promatrao. Netko tko je znao za kartu i za blago. Misteriozna figura nestala je u noći, tiho kao sjena. Tko je bio taj stranac? I zašto je pratio dječake? Te noći karta je počela svjetliti. Drevne riječi zasijale su zlatnom svjetlošću, kao da je samo čekala prave ruke da je drže. Mjesec je izašao nad Biogradom, bojajući stari grad u srebro i snove. A djed Ratko sjedio je sam na rivi, gledajući u more. Znao je da je blago Biograda puno više od zlata i dragulja, ali to će dječaci tek otkriti.